Dobar dan svima. Ja danas neću pokazivati nikakva čuda kao što su hologramske projekcije, kao što je 3D mapping ili slično. Pričat ću o nečemu što zapravo svako od nas ima, a to je optimizam. Odnosno način na koji možemo postići sve naše životne vizije. I zbog tog se zapravo i zahvaljujem vama što ste s tim optimizmom došli na ovu konferenciju. Što je uopće optimizam? Nedavno sam naišla na nekakve zanimljive tvrdnje, odnosno objašnjenja. Po jednom objašnjenju to je vještina koju učimo cijeli život. A po drugom objašnjenju to je uvjerenje da u svakoj situaciji u kojoj se nađete možete pronaći nešto dobro, pozitivno i potencijalno za stvaranje još boljih stvari. A bez optimizma sigurno nema vaših životnih vizija, kao što sam rekla i na početku. Da li je samo jedna vizija to što čovjek proživi u svom životu? Ja bih rekla da ih zapravo imamo više. I da se ne trebate osjećati da niste uspjeli ako niste ostvarili tu jednu. Jer ta jedna će vas dovesti do nečeg drugog. Na tom putu zapravo naučite puno. Ja ću večeras, odnosno kroz ovaj kratki prikaz, pokušati objasniti, odnosno pokazati vam moj put. Kad sam bila mala, obožavala sam knjige. Sad, ima li to neke veze s tim što sam bila očalinka, pa što sam zbog tog stekla nekakve prve komplekse i odvelo me to u smjeru knjige, ne znam, ali gutala sam tjedno 3 do 5 knjiga iz dječje biblioteke. Tamo sam našla svoj svijet koji je prekrasan i zapravo naišla na svoju prvu životnu viziju. Knjige, književnost. Ja se moram baviti nečim takvim, nečim što ima veze s tim. S pisanjem, sa storytellingom, sa prevođenjem, bilo šta vezano uz knjige. Bio je to moj dvorac od papira. Tad nisam znala još za origami, ali možda bi knjige upotrebljavala i za tako nešto. Toliko sam vjerovala u tu svoju životnu viziju da sam nakon završenog MIOC-a, i to sa solidnom 4, odlučila napraviti potpuni zaokret. Otišla sam na jezike i književnost. Nelogičan zaokret, rekli bi mnogi, u mom razredu je to bio apsolutni šok, a za moje roditelje još i više. Oni su naravno imali neke svoje vizije kako bi moj život u budućnosti trebao izgledati, koji su bili apsolutno dijametralno različiti od onog što sam ja sanjala. Oni su htjeli da ja budem doktorica. Mislim da je to zapravo san svakog drugog roditelja, u Hrvatskoj posebno. Danas sam i ja roditelj i ja moram reći da na neki način shvaćam to što se njima događalo u njihovim glavama, a tu ideju da budem doktorica, kad pogledam današnji zdravstveni sustav u Hrvatskoj, isto mi je jasna ta motivacija. Ali ja mislim da zapravo svatko ima pravo na svoj izbor. A njihov argument koji je definitivno bio zapravo njihova predaja je bio nešto u stilu da, ali kad mi ostarimo, kad budemo stari i nemoćni, bilo bi super da imamo doktora u kući. Mislim, to je bila njihova kapitulacija. A gdje sam tu ja? I to je bilo definitivno i definitivna moja pobjeda i odluka da odem svojim smjerom. A onda se mogla dogoditi potpuna ljubav s knjigom, to jest sa mojom životnom vizijom. Jer otišla sam na fakultet, završila ga i sve je mirisalo na taj jedan happy end. Ali onda se dogodila stvarnost. Nakon povratka sa studija, bum, nema posla, šok, nevjerica i razočarenje, naravno. Jer vaša vizija je odjednom stala pred zid. Naravno da se uz određene poticaje možete pokrenuti i ostvariti svoju viziju, ali u tom trenu za mene je sve bilo srušeno. Nakon nekog vremena otvorila se neka opcija i našla sam se u turizmu. Kao turistički vodič, odnosno, kako se to stručno kaže, turistički pratitelj, pratila sam turističke grupe na francuskom, ruskom, engleskom uzduž Dalmatinske obale, uključujući i unutrašnjost i otoke. To je jedan veliki, veliki teritorij.
A zašto vam ovo pričam? Zato što tad, u tom trenutku, za mene je to bila ništa više nego dobra praksa u jezicima. Nekakav krivi put koji me odveo od moje životne vizije, krivudanje. Ali poslije sam zapravo, nakon cijelog tog iskustva, shvatila da su krivudanja ok. Zato što krivudanje vam donosi neka nova iskustva koja ćete kad tad upotrijebiti. Ja tada nisam bila svjesna da sam upravo tada napravila svoje prve korake u organiziranju događanja, odnosno u marketingu, čime ću se kasnije i baviti. Jer vjerovali ili ne, turistički pratitelj mora svašta znati. Prvo, mora dobro procijeniti svoju ciljanu skupinu, da zna kako će komunicirati s njom. Morate stati pred 50 ljudi koji su u autobusu i zabavljati ih, pričati im priče, prezentirati nešto što morate osmisliti sami. I to kako? Razgovarajući s lokalnim ljudima, istražujući tržište. I osmisliti proizvod koji ćete morati dobro prodati. Jer ako dobro ne prodate svoj proizvod, poslodavac je jako nezadovoljan. A u ta vremena, bilo je to prije jedno 15 godina, bilo je itekako važno da radite. Koji danas, koji uvijek, ali to su isto bila neka krizna vremena. Iako bi ja rekla da je u Hrvatskoj kriza stalno. Uglavnom, ali još je najgora stvar bila što bi vaš vozač bio nezadovoljan, jer očekuje manču. Znate šta je manča? Bakšiš. U svakom slučaju, nije dobro da je vaš kolega, vaš partner s kojim putujete po 5 sati, nezadovoljan. Znači, morali ste učiniti apsolutno sve i osmišljati razne priče. Od toga da ste morali osmišljati kako se zove svaka travka uz cestu, jer su recimo starije Francuzice, posebno iz ovih sjevernih krajeva, apsolutno opsjednute biljkama. I njih fascinira sve što vide usput. Korov, grm, bilo šta. Naravno da ste morali puno toga i izmišljati. A nepredviđene situacije, o tome ne moram ni govoriti. Bilo je tu svega. Naprimjer, vi ste usred Bračkog kanala na fish pikniku i odjednom postarijem gospodinu pozli, otkaže mu srce, jer se malo više poveselio uz besplatnu srdelicu, vino i dobru svirku. Ili, na primjer, kad malo padnu elektroliti malo sredovječnom Englezu, jer je svako jutro radio fitness i onda kad dođe na Cetinu, malo gucne rakije i ode. U svakom slučaju, sve je to bilo puno izazova. I zapravo sam kroz to svoje iskustvo došla do nečega što se zove marketing. Odnosno, on me je, to moje iskustvo u tada nesvjesnim organiziranjem događanja i okay, jezici i slično, doveli su me do marketinga gdje do jednog čarobnog svijeta u kojem je sve apsolutno moguće, pa tako i da vam se proda besplatan ručak. Ali ono što me zapravo najviše zadržalo u marketingu je stvaranje nečega iz ničega. Odnosno, ta čarolija stvaranja nečega iz ničega koja može biti napravljena kroz priču, kroz emociju, kroz doživljaj, ta mogućnost da stvarno svakoj priči pokažete jedan pozitivan ishod, odnosno da ta priča ima i nešto dobro, odnosno proizvod. Ali našla sam u tom marketingu i onu širinu o kojoj je Ernest pričao. Ona širina koja je potrebna da se onaj to pokreće. Jer u marketingu danas proučavate građevinsku industriju. Za tjedan dana ili 15 dana proučavate farmaceutsku industriju, prehrambenu. Puno toga, puno prilika za naučiti. Onaj koji prepozna da su to su neke promjene, to su neke situacije koje možete puno naučiti, koje će vam kad tad služiti, on je zapravo sretan. A nadam se da ćete vi biti isto u toj prilici. Ali marketing je isto također prepun izazova. A jedan od mojih većih izazova u to doba bilo je uredništvo jednog časopisa za jedan trgovački lanac. Naravno da nisam imala pojma o uređivanju časopisa, to je bio jako važan klijent, morali smo se svi praviti da mi to sve znamo. Tako da
sam se suočila s tom situacijom, s tim problemom, ali sam nekako pozitivnim razmišljenjem došla do toga da ja to mogu. A jedna stvar, odnosno ono što sam naučila također u turizmu, kroz doduše njihovu obuku, je da možete izvježbati svoj optimizam, odnosno da se vježbajući osmijeh možete stvarno postići da ste sretni. Naime, na obuci su nam stalno govorili smiješak je obavezan. Bez njega nikad i nigdje. Bez svega možete ostati, ali bez osmijeha nikad. Naravno da smo se mi tome smijali. Međutim, kad se vi smiješite i vaš mozak se smiješi, tu se događa nekakva kemijska reakcija, ne znam kako se zove, znanstvenici znaju. Uglavnom, događa se jedna kemijska reakcija koja utječe na vaš mozak i taj mozak šalje onda vama poruku da ste vi sretni. A svi znamo da je smiješak zarazan. Probajte stvarno šetati ulicom, dajte osmijeh osobi koju gledate, vratit će vam ga. Ja se 100 puta nađem u situaciji da glupasto buljim u ekran sa smiješkom jer se voditeljica dok priča neke vijesti sva rastegla u osmijeh. To je stvarno prijelazna bolest. U ovom slučaju pozitivna bolest. Uglavnom, to je taj optimizam kojeg sam zapravo počela učiti. Ali naravno da i ja znam biti depresivna. Ali u tim trenucima se sjetim te poduke da je zapravo osmijeh taj koji može iz vas izvući tu jednu pozitivu da se uhvatite u koštac s izazovima. Ali ono stvaranje na koje sam najviše ponosna u posljednje vrijeme, koje je bilo i u najavi, je zapravo znanstveni piknik. To je doista bilo jedno stvaranje iz ničega. Prošle godine ga je posjetilo 30.000 ljudi. Godinu prije, koja je ujedno bila i prva, bilo ih je negdje oko 9.000. Ali ta prva godina i druga godina i sve općenito, naravno da je tu bilo jako puno timskog rada. Ali prva godina je bila posebno teška, zato što smo u isto vrijeme imali jedan veliki projekt na kojem je radio skoro cijeli tim, tako da sam ja ostala gotovo sama na vjetrometini, a bila je teška zato što je to bila prva godina, prijelomna. Trebaš osmisliti nešto, trebaš razviti i trebaš se uostalom i dokazati da valjaš i da je to sve ima smisla da bi mogao nastaviti dalje. Ali osim tih stvari, bilo je još i problema sa cijelim pripremnim razdobljem. Bilo je ljeto, sve institucije manje više ne rade, a oni koji su trebali sudjelovati, znači u programu, su bili na odmaranju. Tako da su se samo problemi, izazovi, gomilali i gomilali. Ali ono što je zapravo najviše okarakteriziralo cijelo to razdoblje, odnosno te pripreme, bilo je pitanje, a tko ste sad pa vi? To smo dobijali naravno od znanstvenika koji su po desetke godina proveli u popularizaciji znanosti i sad im dođu neki tamo s ulice, nekakvi entuzijasti, ne znanstvenici, bez titula dr, mr, sc, dplinging, tak dalje, promovirati znanost. Ali, eto, uspjeli smo i njih uvjeriti da sa otvorenim srcem i sa puno optimizma, jer smo bili svi optimistični i entuzijasti, možemo ostvariti puno toga. I nešto što sam zacementirala u tom znanstvenom pikniku je nekakav moj životni moto kojeg sam putem shvaćala, odnosno saznavala o sebi, a to je da nema problema. Sve su to samo izazovi. Samo izazovi koje možemo zapravo ubijati kao da smo u kompjuterskoj igrici. Možete živjeti život upravo tako, kao u kompjuterskoj igrici. Što više negativaca, to jest problema, ubijete, to više napredujete na levelima. A ono što sam ja shvatila iz cijele te dosadašnje priče je da je život doista jedno veliko krivudanje, odnosno sve je samo ne pravocrtna linija, ali svi ti krivi putevi su zapravo putevi na kojima možete puno toga naučiti. Nekad naučite nesvjesno, nekad svjesno, ali
idite i tim krivim putevima. Nemojte se bojati ići tim krivim putevima, jer zasigurno ćete naučiti puno toga što ćete kad tad primijeniti u svom životu. I naravno, ne zaboravite osmijeh. Hvala.